Balkanska Tina Turner, ne da ukraden, 40 godina više neuspješne glazbene karijere, ovog je vikenda obilježila spektakularnim koncertom u dvorani Dražena Petrovića. Iako su tog dana organizirani veliki antivladini prosvjedi, a održavao se i derbi između Dinama i Hajduka, popularna pjevačica dvoranu je napunila gotovo do posljednjeg mjesta. Ja sam već navikla ovoga na našem Balkanu. Uvijek je neki su nemiri, tako da, naravno, žao mi je što ljudi moraju da izađu iz kuće i protestiraju. Vjerovatno imaju puno razloga za to. Ja bih više voljela da je mirno i da su oni svi tu, recimo, meni večeras na koncertu. To bi mi bilo jako drago. Neda je još jednom dokazala svoju veličinu i to usprkos tome što je, kako kaže poznati glazbenik i organizator koncerta Miroslav Rus, pojedini mediji nisu bili naklonjeni. Ne razumiju da se svijet otvara, a ne zatvara. Pokazalo se da Neda odlično prodaje. Razmišljate li možda o snimanju nekog dueta? O snimanju dueta? Pa za sad nismo razmišljali o tome, nama to dolazi nekako spontano. Uz Barune kao Nedin gost na velikom je koncertu zapjevao i miljenik ženskog dijela publike Ivan Zak. Moja mentorica, jer od starih pjevača mogu samo učiti. A naročito kad su u pitanju pjevači kao što je Neda. Vidiš li sebe možda uskoro u Ciboni, solistički koncert? Pa zašto ne jednog dana, nikad se ne zna. Ja ću se baviti glazbom, to je moj život, a to vodi ka tome. U mnoštvu zasigurno najveselija i najponosnija bila je Nedina kći, koja je tijekom cijelog koncerta sa suprugom plesala i pjevala tik do pozornice. Apsolutno nisam od nje bila uskraćena ni za kakvu pažnju, niti propustila moj jedan korak u djetinjstvu, tako da sam stvarno, kad kažu nešto, čujem djeca poznatih, pate, meni to nije jasno kako, stvarno je za mene uvijek bila glavni oslonac i velika podrška u svemu. Došli su mi prijatelji, nećete vjerovati, iz cijele bivše Juge, stvarno, od Imotskog, Hercegovine, Beograda, Sarajeva, okolice Zagreba, Slovenije, stvarno jako sam sretna, naravno vrlo sam uzbuđena i drago mi zaista. Kada ćete pokloniti poklon koji najviše želi? Pa da, znam, svi su me onako pritjerali u zid, nema što više da odlažem, naravno očekujemo, vjerovatno, ove godine. Nedin koncert nisu propustili ni poznati estradnjaci, među kojima je pjevačica magazina Andreja Šušnjara, koja je došla u pratnji 23-godišnjeg dečka Domagoja Beškera. Došla je do pratija me ovdje. Jel vas prati na nastupe? Pa nije baš ako je negdje bliže, Splitu onda da, ali ako negdje putujem onda ne. Znači ima povjerenja u vas? Da. A vi u njega? Naravno. Prošle godine u dvorani ja mislim da je 22-3. Što znači da ona ima svoju publiku poslije svih ovih godina i u svom faku ona je naša Tina Turner.